Господи с тобой, благословена ты между женами, и благословен плод утробы твой, Иисус. Света Марио, Матерь Божия, моли за нас грешники, сада и на часу смерти нашей. Престоле мудрости, моли за нас. В имя Отца и Сына и Духа Святого. Sve vas pozdravljam, evo predzadnje razmatranje imamo. Temeljni tekst je dijalog Svetog Petra i Isusa, Ivan 21, 15 do 19. I to tako razmišljamo da promatramo zapravo kako se tiče nas ovaj tekst. Znači ne u povijesti nešto, vrlo lijepo će biti, vidjet ćete. I ono što Isus radi sa Petrom je bitno nešto, ali on isto to radi s nama i mi moramo u ovom vremenu, u našoj generaciji vidjeti i u našem osobnom životu šta to Isus pruža nama kada pita da li ti mene ljubiš ili ljubiš li me. Znači, izostavio sam Petra da bi malo osjetili da se radi o nama. Ova naša meditacija o tri pitanja Isusa posle uskrsnuća automatski upućuje našu pažnju na Petrovo nijekanje. To je ono najviše što razmišljamo, o čemu razmišljamo. Ali pred Isusom ne radi se o tome. On nešto sasvim drugo želi pokazati. Prije ovoga teksta nalazimo dvije rečenice koje su važnije od gore navedenih relacija. Kaže Isus, Ivan 21, 13, 14, Isus se primakne, uzme kruh, pa im ga dadne, ribu isto tako. To se već treći put Isus ukazao učenicima, otkada je uskrsnuo od mrtvih. Tri puta se pojavio, to je najvažnije. Zašto je Petar zanijekao Isusa? Nije vjerovao u ono što je rekao kod Lazara, ja sam uskrsnuće i život. Petar je vjerovao u onaj zadnji dan uskrsnuća, kako je i Marta rekla kod Lazara, ali u ono ne da sam ja uskrsnuće i život, ne zadnji dan. Nazarečanin čini prve korake prema Petru i prema svim ostalim apostolima. Ako ste me tri puta zanijekali, ovo je samo parafraza moja, evo, ja sada tri puta vam pokazujem realnost, ja sam uskrsnuće i život. I tamo stoji pred Petrom. Mogao bi reći, i tako je realno, ovo što ćemo pomalo meditirati, to nije tako važno kao što je ovo, da se tri puta pojavio. Zanijekao je Petar tri puta njega, a Isus ne riječima, nego egzistencijalno pokazuje, tamo je pred njim. Petre, vidi, ja živim. Znači, ne riječima želi objasniti svoju stvarnost, nego evo me pred tobom. I zanimljivo, kada dolaze nama, da pretpostavimo, sigurno imate nekoga u Austriji, u Njemačkoj, pa dođe kući pomalo, pa onda čim se susretimo, onda pitamo, pa gdje si, šta radiš, interesiramo se i tako dalje. Petar i apostoli ne pitaju ništa Isusa, jer je on tamo pred njim. Isusova prisutnost je odgovor na svako pitanje. Ubili su ga na križu, i evo, tu je živ, predavno. Nego Isus pita njih, ljubiš li me, Petre? Kakav je naš odnos prema ovoj stvarnosti da je Isus tu predavno? To je htio saznati sam Isus Krist. Znao je inače, samo da budu svjesni ti apostoli da evo, kakav ćeš dati odgovor. Ne toliko riječima isto, nego dijelima. Jer je Isus svojim prisustvom pokazao da je živ. I iza patnje, i iza križa, i iza svega što može pogoditi čovjeka u svom životu. Znači,
Ovo je najbitnije. Ne ono što tri puta pitan, nego da se tri puta pojavilo. Isusovo ukazanje tri puta Petru stvara temelje. On svoj odgovor, ti znaš da te ljubim, ne treba nekako u zraku izreći, slijepo, nego na temelju dokaza i egzistencijalnog prisustva Isusa Krista tu je. A onda mogu reći, ja te ljubim, a ne nekako u zraku, nego konkretno jednoj osobi. Pomoću jedne osobe s onim koji je uskrsnuo i stoji pred njim, može reći njemu, znaš da te ljubim. Vidimo da Isus ne ostavlja čovjeka samog, nego formira našu mudrinu. Mi ne smijemo sugerirati nešto, pa mislimo da ta sugeracija je vjera. Mi osobi vjerujemo. Istina da druga, treća i ne znam koja je naša generacija na temelju vjere apostola. Ali prvi apostol je vidio doslovce Isusa pred sobom i zato je mu to bio odgovor. Ništa ne pitaju. A Isus će nešto pitati jer želi nešto da izvuče iz njih ono pozitivno. I sad krećemo na analizu našega teksta. Pošto su doručkovali, Isus reče Šimunu Petru, Šimune Ivanov, ljubiš li me više nego ovi? Da, gospodine, odgovori mu, ti znaš da te ljubi. Pasi jaganjce moje, reče on. Mi smo u toku Isusovog trećeg ukazivanja na obali jezera, to je treći puta. Čovjek je najmirniji kod trpeze. Kad smo kod stola, onda je svečano, onda smo u zajedništvu. Isus je izabrao taj trenutak. Jer inače, zamislite, četvrtak na večer kad su uhvatili Isusa, petak čitav dan, apostoli pobjegli, ali u napetosti, šta će se dogoditi sa našim učiteljem? Vjerojatno, već neki su imali od vas osjećaj slično nešto kao kad još neki dragi je u bolnici. Pa čekamo, nema telefona, ni liječnik ne kaže ništa, od jutra do noći ne može čovjek ni spavati, ništa, i ona anarhija u čovjeku, hoće li biti bolje, šta će se dogoditi, kako ćemo dalje ići, i onda subota čita, u subotu je već sve bilo mirno u navodnicima, ali apostoli nisu bili mirni, šta se sad dogodilo, gdje, kako će naš život dalje teći, svaćate, ta anarhija izjeda čovjeka. I Isus je izabrao baš onaj trenutak kad su dolazili iz ribolova i vide da je drvo stavljeno gore plame, riba i kruh tamo. Da smirni ih, to želi napraviti. I kad su izašli, ne kažu ništa. Ko si ti? Šta si ti? Odakle si došao? Nema nijedne riječi. Njegova prisutnost je totalan odgovor. Na sve odgovara. Svačaju, samo je život ostao. Onaj veliki svećenik, pa pismoznanci, pa Pilat, pa Herod, čitava ta ogromna sila koja je dominirala za vrijeme velikog četvrtka, velikog petka, ne znam, subota kad je naredio Pilat da vojnici izađu kod groba pa da se zapečati, da niko ne dira. Sve je pod kontrolom, sve je uništeno, naš drag učitelj. Sve je prošlost, sve je otišao, nema ga. Nego, samo život je ostao. Tu je, predavno, pred nama, kad su tamo bili apostoli. Vidite li kako smirenje stvara uskrsnuće u apostolima. Sve što mrcvari čovjeka, i moramo reći da još i dan danas Isus ima ostatke od tog mrcvarenja na ruci, na nogama, na boku, ali sve je prošlost i samo život je ostao. Možda nisu ovako formulirali apostoli u tom trenutku, ali su doživjeli, nema ničega, nema križa. Samo živi Isus tu pred nama. Isus reče Šimunu Petru, ne imenuje Nazarećanina Kristom, evanđelist Ivan,
nego njegovo zemaljsko ime donosi Isus. Ne Krist, nego Isus. Želi reći, ovaj Isus ovdje na obali među vama učenicima, isti je kao onaj prije njegove osude, muke i smrti na križu. On je taj s kim su proveli 2-3 godine. Znači, želi ojačati identitet, ovaj je zaista taj Isus. Postoji još jedna zanimljiva stvar u originalnom tekstu, koristi sadašnje vrijeme. U Novom Zavjetu pisac koristi prezent, onda, kada koristi prezent, onda šalje poruku i za čitaoca i za onoga koji eventualno sluša taj tekst. Isus je rekao Šimunu Petru, ne, Isus reče Šimunu Petru, onda govori i nama. Znači, pred Isusom je bio cilj da svi koji to budu čitali ili slušali, da znaju da i njemu govori, meni osobno. Nazarečanin po iskustvu želi ojačati glavnog apostola. Tu je predavao. Nema više nikakvih riječi, nikakvih pitanja. Dok prije je bilo samo pitanja šta će biti sa Isusom i oprostite, nije ni tako bezazleno situacija bila, šta će biti sa mnom, ne? Kad ne znam, umire jedan otac koji je zarađivao za obite i tako dalje, onda normalno se pojavlja pitanje šta će s nama biti čisto na nivou egzistencije, ne govoreći o drugim stvarima. Uskrsli postavlja jedno pitanje Petru. Zašto pitanje? Zato uskrsli pita, jer za apostole odgovor je tu. Oni nemaju šta pitati. Tu je, pred njima. E sad, Isus pita zato da bi prema ovoj situaciji, da je on tu, posle križa i živ, kakav odnos imaju prema njemu. Zna Isus, ali to je nama potrebno, da budemo svjesni toga kakav odnos imamo prema njemu i vidjet ćete, unatoč tome što se držimo onako prosječnim vjernicima, imamo dobar odnos prema Isusu. Ljubiš li me više nego ovi, pita Isus. Ovo je malo provokativno zbog više pozadinskih događaja. Kao prvo, u istom evanđelju na posljednjoj večeri, ovako je progovorio Petar, Gospodine, zašto te sada ne mogu slijediti? Svoj ću život dati za tebe, 13.37. To je rekao Petar. Pazimo, glavni apostol je rekao istinu. Svoj ću život dati za tebe. No ostvarivanje ovoga još traži jedan dugačak proces sazrijevanja, otprilike 30-35 godina. Ne znamo točno 64. ili 67. Znači, Petar je doslovce dao svoj život za Isusa Krista. Ovdje pak je još veoma slab, mora sazrijeti njegova vjera. Kao drugo, iza ovoga događa prvo nijekanje, zar nisi ti od učenika ovoga čovjeka. Znači, kad je rekao dat ću život svoj za tebe, onda u dvorištu velikog svećenika, kada ga pita jesi li ti učenik ovog čovjeka, on će to zanijekati. Nisam, a prije rekao da ću svoj život. Ovdje susrećemo spontani strah od smrti. Petar nije bio slabiji od ostalih. Isto je tako prosječan kao ostalih. Samo spašava svoju glavu. Pazite, niti ne smijemo čisto ljudski osuditi jako Petra, pa mi imamo jedino ovaj naš mali život. Ništa drugo. Englesku kraljicu moći će sahraniti sa 2-3 kile dijamanata, ostat će u kovčegu, nigdje neće otići. Ona će ići pred Gospodinom. Sa svim je onim što je ljudski u savjesti. Znači, mi imamo ovo jedino i to želimo spasiti.
A Bog kaže, po sinu ja sam spasio to. Mada imamo teškoće u životu, neki su doživjeli koncentracijski logor, neki ne znam, bolest, otiđu mladi i tako dalje, svejedno. Bog kaže da je to spašeno po Isusu Kristu. Bilo šta da se dogodi, život je na kraju. Ako smo primijetili, samo u prvom pitanju postoji komparacija, ljubiš li me više nego ovi. Uskrsli ne misli samo na križ, nego i na naše svakdašnjice. Mi mislimo da ljubiti Boga to uvijek traži nešto veliko. Specijalna velika djela, Majka Terezija, Maksimilijan Kolbe, ne znam, drugi još koji su postavljeni kao primjeri. I dobro je što su kao primjeri postavljeni. Ali pazite, dati život za Isusa Krista ne treba ništa veliko izmisliti. To su naše svakdašnjice, dati život za Krista. Tamo mogu pokazati, znaš ti, Gospodine, da te ljubim. Znači, ovo što je ovdje kao pitanje postavljeno je i kada mi ljubimo Isusa Krista, Isus pita Petra, pita i nas. Odgovor je naš svakdašnji život. Ništa ekstra ne moramo napraviti. Mi imamo pravo mjeriti sebe sa Isusom Kristom u smislu ti znaš da te ljubim u konkretnim zadaćama domaćinstva, u fabrici, pored neke mašine, na traktoru, vani na zemlji, pored domaćih životinja, u kancelariji, u školi, gdje god hoćete. Ako neko 40 godina radi, pa taj ljubi Gospodina. Onaj koji 20-25 godina diže svoje dijete, pa taj ljubi Gospodina. Ne? Onaj koji ne znam podnosi, evo naši penzioneri od sitnih penzija žive, oni ljube Gospodina. Ima oni vrlo siromašni, ne kaže ništa, samo živi i kako je moguće, ali moli, ide u crkvu, pomaže i drugima kako god je moguće. I da ne redam druge stvari. Znači, kada pita Isus Petra, onda pita i nas, a odgovor zna. Mi u svakdašnjici zbilja znamo pokazati da ljubimo Isusa Krista. Zašto nema komparativa više? Zato što svako na svom nivou ljubi svoga Gospodina. Dijete kada uči 10-12 godina u školi kod kuće pomaže za malim roditeljima, nešto što je moguće tom djetetu povjeriti, onda na svom nivou izvršava dužnost, ljubi Gospodina. Ne može roditelj reći ja više volim Gospodina. Pa to dijete na svom nivou. Ja na svom nivou. Ne znam, u zanimanjima različitim, u zvanjima. Svaki ljubi na svoj način kad savjesno izvršava te dužnosti. Zato Petar ne koristi više, nikada zapravo. Više ljubim te ja, nego znaš da te ljubim, jer više neće mjeriti sebe sa prijateljima, ne znam, sa drugim ljudima, nego jedino prema Isusu Kristu. Ti znaš da baš u ovom poslu, ne znam, prekjuče u kuvanju ručka, u pranju suđa, juče, ne znam, na radnom mjestu ili čišćenje kuće, znaš da te ja ljubim. Ništa ekstra ne treba da bude, ništa veliko, ponekad se dogodi veliko. Razboli se bračni drug ili ne znam, neke teže stvari, materijalne stvari eventualno što treba pomagati drugima, onda ima teške stvari, onda je to dalje isto tako veliko. Ali uvijek prema Gospodinu, znaš da te ljubim ja u ovom činu. I to je dosta. I zato nemojmo sebe uvijek mjeriti da taj možda više, ovaj možda manje, nego ja u svom životu tebe ljubim. I Gospodin zna da ga ljubimo. Dolazi odgovor, pasi jaganjce moje. Ovo nije ništa drugo nego Petrova životna zadaća. Dolazi iz ljubavi, voliš me, zato znaš pasti jaganjce moje.
To jest voditi ljude i hraniti njih duhovno. Roditelj je zašto zna odgajati svoju djecu? Jer je bogat, pametan, ima visoki rang? Ne, samo zato jer ljubi svoju djecu. A daju iz sebe. To znam, sam imao pripravu za one koji se pripravljaju za brak, onda sam rekao da roditelji nemaju dužnost dati auto, kola, zemlju, ne znam ja koliko novaca u banci svojoj djeci. Niti dijete ne može pitati oca ili majku zašto mi nisi dao kuću. Još školovati to ide, to uglavnom roditelji se pokušavaju i rade tako. Ali vi i buduće generacije prije nas nikad nisu imali dužnosti da da nekakvo nasljedstvo. Ali Bog to nikad neće pitati. Ali šta sam ja dao od mojih vrednota djetetu, to će pitati. Znači, roditelji samo to imaju dužnost da svoje vrednote, način razmišljanja, postupaka i tako dalje, to predaju djeci. Drugo nemaju. Ako naprave još nešto drugo, to je dobro, ok, ali inače nemaju dužnosti. Znači, Petar ima dužnost predati nešto onima koji su njemu povjereni. Vidite, Isus nije pitao zašto si me zanijekao, nego ljubiš li me. Šta je ono pozitivno u tebi? I Isus je znao da je pozitivan bio Petar, imao ljubavi onda u sebi, kad ga je zanijekao. Jer u Petru i kad ga je zanijekao, kad je drhtio za svoj život, i onda je ljubav bila veća nego što njegov strah ili grijeh, ajde da kažemo da grijeh, pitanje da li je to bio grijeh u tom smislu kad se čovjek jako uplaši, onda i odgovornost je pomalo manja. To čak i pred ljudskim sudovima tako se postupa. Znači, Isus njemu daje druge ljude jer ima povjerenje u njega. Ono što si tri puta mene zanijekao, to nije tako veliko kao što je tvoja ljubav. I to moramo znati i u ispovjedaonici. Zapravo, smisao ispovjedi je baš to da Bog zna da u nama veća je daleko ljubav od onoga što smo izvedali pred svećenikom. Iako je pametan svećenik, onda će i reći. Znači, materija je, znači, izredanje grijeha i onda dolazi odrešenje, ali iza svega se to skriva da Bog zna, ako je već neko kleknuo, da u njemu daleko je veća ljubav nego svi njegovi grijehci koje je tamo ispovjedao. E tako isto znaju i o Petru, da tri puta ga je zanijekao, oprostite mi, i prije ga je dosta živcirao, sveti Petar, i sve tamo uzevši, znači, unatoč svemu tome, Isus zna da je ljubav veća u njemu nego što su njegovi grijesi. I zato kažem, pasi ovce moje. Kao drugo pitanje dolazi opet, Šimune Ivanov, ljubiš li? Da, Gospodine, odgovori mu, ti znaš da te ljubim. I opet reče mu Isus, pasi ovce moje. Uskrsli nanovo identificira apostola Šimune od Ivana, ili ljepše i proširene Šimune sine Ivanov. No u ovoj izjavi više nema komparacije. Namjerno je izostavljena, jer nema više potrebe. Svaka osoba u svom životu kadra je veoma ljubiti Isusa. Ti znaš. Poziva se na očevidnost i na samu snagu Isusa Krista da gleda u srce čovjeka. Petar ne objašnjava svoje grijehe, niti treba pred Isusom objasniti. Dogodilo se, oprošteno je, idi i čini dobro. Poziva se na to da je Isus veoma dobar poznavalac ljudske duše, gleda u srce, u savjest,
tamo ima grijeha. I sveci su imali grijeha. Ali to briše i samo je dobro ostao i u Petru i samo i u nama dobro ostaje. Božja želja, zato je ispovijed kao sakramenat dana, zato manjim stvarima dostaje i kajati se, da samo dobro ostane u čovjeku, a zlo da nestane. Opet dolazi odgovor, pazite, nema ponižavanja, izučavanja, podsjećivanja na staro, nego upućuje na zadaću koja ga čeka. Petrovo drugo zanjekanje odnosi se na novo, na pripadnost apostolskom krugu. Nema nikakvih problema. Idi, pomogni drugim ljudima. Spreman si na to. Unatoč grijesima. Isus zna da trebaju proći godine, ali će dobiti dokaz. Petar će dati život za njega. Mi moramo se razvijati u svojoj ljubavi. Imamo veliku ljubav, ali nitko ne može reći moja ljubav je dostigla već vrhunac. Ovo vrijeme, korizmeno vrijeme, pa i sve ostalo vrijeme, zato služi da budemo sve više kao Isus Krist. Bit je, znači, tamo da čovjek zaboravi ono što je prošlost. Vi znate da poneke stvari prate nas cijeloga života. I to naravno ono zlo. Ili što su nama napravili, ili što smo mi napravili. Isus ne želi da to ostanemo. Mada ima o tome, ja ću samo jednu jednostavnu stvar. Iza vojske još 20 godina sam sanjao o tome da moram se vratiti. Uvijek pola sam odslužio i još polovica me čeka. Sad, nisam imao zbilja nikakvih problema u vojsci, još u staroj jugoslovenskoj vojsci 87. Ali je to bilo tako nekako izgleda ovaj dojam tih godinu dana, da još 20 godina mene ovako mjesečno, 2-3 puta, da moram se vratiti u vojsci. Znači, vidite kakve stvari dolaze. E sad, nešto ozbiljnije znači o grijesima, to ne želi Bog. Ima, prate nas te stvari. Ali Bog želi to odstraniti da bi samo dobrota ostala i da ta dobrota da svoju snagu, da budemo na više nivou. Pita ga i treći put, Šimune od Ivana, ljubiš li me? Žalosti se Petar što ga upita po treći put, ljubiš li me? Pa mu reče, Gospodine, ti znaš sve. Dva puta kaže, ti znaš da te ljubim. Reče mu Isus, pasi ovce moje. U Matejevom evanđelju Petar korak po korak sve teže i teže se odriče Isusa tamo u dvorištu velikog svećenika. Kaže sluškinji oko vatre, ne znam o čemu govoriš, kada su pitali da li si ti učenik njegov. Drugi put, ne poznajem tog čovjeka. Znači, prvo ne razumijem šta kažeš, aha, sad se radi o tom čovjeku, Isusu, ne poznajem njega. A treći puta, on se poče kleti i preklinjati, ne znam tog čovjeka. Znači, kleti i proklinjati, tamo su trebali koristiti pomalo i Božje ime, znači da bi dali težinu onome što želi govoriti. I vjerojatno je to spomenuo Sveti Petar, znači i sve teže i teže se odriče svoga gospodara. Kod Ivana nema takve dramatičnosti, jer se ne radi o ponižavanju Petra, nego o dobroti Isusa i o zadaći. Ljubiš li me? Da, Gospodine, znaš da te ljubim. Unatoč grijesima, Isus zna da ima o nama i negativnosti. Ali on zna da te negativnosti su daleko manji problem, a ono pozitivno je daleko veće u nama. I zato neće sa Petrom raspravljati zašto si ovo napravio ono, nego Petre, vidiš da sam tu, živ sam. Pa onda nemoj se plašiti za svoj mali život, nego izvoli i pasi ovce moje. Kao što i nama isto to kaže,
Plašimo se za svoj život, plašimo se za život drugih u obitelji. Nemojmo se plašiti jer ja sam ovdje, nego idi i radi, pasi ovce moje. Roditelji, djecu, baka, isto i djeda, isto tako, ne znam, učitelj u školi isto, pasi svoje ovce, radnik na radnom mjestu svoje drugare i tako dalje, suradnike, svugdje ima ove mogućnosti pasti ovce naše, to jest od gospodina. Znači, i ovo idi i to jest ove pasi ovce moje, ljubiš li me, pa da znaš gospodin da te ljubim, pa dobro je, onda idi i pokaži u svojoj svatašnici. To je bit svega. Naša vjera je sa jedne strane vrlo jednostavna, Isusa Krista, ništa drugo ne traži. Idi pa čini u svojoj svatašnici. E ta svatašnica donosi različite situacije, pa ponekad se ne snalazimo. Ponekad ima i možda malo zle zlona mjere u tome, ali dobrota u nama je daleko veća nego sve što god može da se zlo dogodi. I ta dobrota, to mora se pokazati. Zanijekat ću ga, ili sam zanijekao, ne znam, tad i tad, ali sad je pred tobom, evo tu su ti obični dani, sad izvoli da ja vidim da ti mene ljubiš, jer Isus vjeruje i zna da ga ljubimo. Ražalosti se Petar, apostol osjeća da Isus aludira na pređašnji dan, no ne na ono što je se nedostojno ponašao. Stidi se toga i vratio se svojim mislima na zemlji. No ovaj stid i bol jest proces katarze, što znači da se čovjek ne potapa u blatu grijeha, nego se izdiše u svojoj zrelosti. I Isus ga diže. Osjeća da nešto nije bilo u redu. I mi osjećamo da nešto nije u redu. Ali Isus kaže, idi i radi, pasi ovce moje. I to da Isus ne pogleda na grijeh, nego kaže, idi pa radi, bit će dobro. Ne 100%, no 80%, 90%. Eto, diže čovjeka. Nešto slično, ne znam, kad malo dijete nešto radi, vidio sam kad se igraju pa je pokvario ovaj tvrđavu od pjeska. I onda otac kaže, pa i sad si pokvario, pa te sad malo hoćemo početi izgraditi. I dijete osjeća da su ga do žute zemlje, ovaj, tavanili, kako se kaže, ne. Pokvario se nešto, pa sad planovo sa ocem radimo, ili sa bratom starim, ne znam tako dalje. Pa Bog je isto tako, vidiš, nešto si pokvario, ali sa mnom, bolje ćeš napraviti. I krećemo naravno, u isto ili nešto drugo. Znači, ovo je bitno osjećati da Bog ne prebacuje ništa dobronamjernom čovjeku. Zna da smo slabi, kao što ni običan roditelj ne prebacuje ništa svome djetetu kad nešto nije znao napraviti savršeno. Pa sam ćeš pomoći ću ti, evo i sad naravno. I nema nikakvih briga. Odgovor je vrlo poučan. Otvaranje prema proslavljenome. Gospodine, ti sve znaš. Ono sve je bitno. Petar se ne boji otkriti svoju nutrinu. Ovo znači priznanje. Gospodine, ti sve znaš. Poziva se na direktan božanski uvid i onda, ako je pogrešio i načinio grijeh. Ono malo dijete zna da ne zna zapravo, ali roditelj sve vidi o svome djetetu. Ima problema ako vidi pomalo i slabu stranu svoga djeteta, zbog nečega, negdje, ne. Pa idemo ono dobro ostvarivati. I gotovo. Imamo grijehe, ali bit cijelog bića, čovjekovog bića je to da ti znaš da te ljubi. U svakdašnjici, molim vas, to jako pamtite, znači ništa ekstra ne treba napraviti nego u svakdašnjici. Sveti Petar je osjetio da on nije osuđen. Nisu ni njemu sudili. Ako se može ono predjašnjega se sjetiti, zapravo su pozitivno sudili o njemu. Pa ti znaš, znam da te ne. Da ti mene ljubiš. Idi i pasti ovce moje.
pozitivan sud. Ti si dobar čovjek. I unatoč tome što si mene tri puta zanjekao. Dobar si čovjek. To želi reći Isus. Pasi ovce moje. Čovjek će teško povjeriti svoje onima izvan obitelji. Ponekad trebaju otići roditelji, pa onda ima onaj babysitter, kako se zove, Americi, pa onda biraju, vidi se tamo ovaj dobar nije i tako dalje. Kako teško povjeravaju roditelji svoju djecu, samo i na kratko vrijeme, nekim drugim osobama. Bog, to jest Isus, povjerio je nas, jer ovdje se radi o Petrovom primatu, time se ne bavimo, ali ovdje se daje Petru taj primat, znači povjerio je čovjek. Ne plaši se od Petra, koji je tri puta njega zanijekao, da mu povjeri druge ljude. U pitanju vjere i morala. Ne plaši se Isus Krist. Ne plaši se ni od nas. On zna da ga ljubimo. Zapravo, šta se dogodilo posle tri pitanja? Uskrsli je uspostali odnose sa glavnim apostolom, tamo je bio pred njim. A riječima, znači on prvo oslobodio ga od straha smrti, ne mora čuvati tako svoj život, nego daj drugima, idi pasi ovce moje. I osposobio ga da vjeruje u Isusa Krista, da Bog po svome sinu ništa ne predbacuje njemu. Ništa. Vjeruje u njegovu dobrotu. Tri puta je pitao i tri puta rekao, idi pasi ovce moje. Vjerujem u tebe. Znaš pomagati drugim ljudima. Biće naravno Isus Krist s njim, ali ti si sposoban za to da činiš dobro drugima. I ta svijest da je to ostvario njemu Isus Krist, to je ono podignuti čovjeka. Petar se osjećao skroz dole. Ako nekome nešto samo napravimo i oči u oči, ne, na čošku se susretnemo, onda čovjek prestraši se, ne? I onda onaj drugi možda će i početi tako da šta si ti napravio, Isus Krist, ne. Može se slobodno gledati njegove oči, mogu imati ja grijehe, on vjeruje u moju ljubav. Znam da sam dobar čovjek. Iza ovoga tri puta je pitao, time je postavio i budućim generacijama svjedočanstvo da dobrota uvek pobeđuje i onda ako moramo toj dobroti mislu ili doslovce. U prenesenom smislu, roditelji puno napravili za djecu, oni otišli u Njemačku i zaboravili roditelje. Onda ne smije misliti da je naš čin odgajanja, da je to propalo. Ili doslovce, kad neko umire za nekoga, evo Maximilian Kolbe, ne propada život, nego ostaje zauvijek. Zadnji odgovor na svako pitanje je samo život. To je bio Petar. Tamo je stajao pred njim Isus Krist. Iz toga je saznao to da taj koji stoji pred njim, taj vjeruje u njega, u njegovu dobrotu i zato će i Petar dobiti vječni život, mada će biti opet pribijen na križ. O tome je nema u Bibliji, ali imamo pouzdane podatke od crkvenih oca. Znači, Isus je potvrdio svetog Petra jer je pokazao njemu da Boga ne interesiraju grijesi, nego naši dobri čini. To je bitno. Evo u ovom podizmenom vremenu malo razmislimo o tome, znači jer sve ostalo dolazi i dira savjesti, ne odaje ispovjedu tajnu, ali ako od 90 godina, ne znam, žena kaže da je u mladosti to i to napravila, onda vidim da dira čovjeka, ne? A prošlo je 60 godina, ne? Pred Bogom ne prolazi ništa, to jest ne ostaje ništa, nego sve zlo otiđe, a dobrota ostaje. Kao što je i kod svetog Petra, samo dobrota i ljubav ostala. I dolazi završni dio, iza ovoga je rekao Isus njemu,
Zaista, zaista kažem tebi, kad si bio mlađi, opasivao si se sam i hodao kud si htio. Ali kad se ostaneš, raširit ćeš ruke svoje i drugi će te opasivati i voditi kamo ti ne bi htio ići. Petra očekuje duboka starost. To je pomalo bilo utješno za njega. Neće kao mlad umreti, jer kad bude star, Isus je rekao njemu. Nije u opasnosti njegov život još mnogo godina. Treba pasti Isusove ovce. Opasivati sebe znači autonomnost, biti slobodan u odlukama, u djelima. On svojevoljno prihvaća njegovanje Isusovih ovaca. Drugi dio rečenice nasuprot upućuje na nasilnu smrt. Raširit ćeš ruke kao kad se pružaju da se stave u lisice, ali može ovdje naznačiti još više i križ jer se i tamo širi ruka. Ali Sveti Petar ima pred sobom dokaz da kad budu njega vezali i drugi opasivali i nosili na križ, jer to je bilo uobičajeno u to vrijeme, Rimljanima najstrašnija kazna, pa ako Krist živi i tu je preda mnom, onda ću i ja živjeti. Znači, Isus Krist je garancija posle tih muka, tih strava što su doživjeli, da i moj život je na sigurno. Bilo kakav križ pogodi čovjek. S ovim riječima je označio s kakvom će smrću proslaviti Boga. I još je dodao govoreći, slijedi mene. Petrova smrt na križu jest slava. Ako u dobroti provodimo život, onda u krevetu kao bolesnik ili noseći teret starosti ili kao mlada osoba ili srednjih godina približavajući se Isusu zbog neočekivanih događaja, ako u dobroti provodimo svoj život, nije problem što se moramo i ispovijedati se, ali u dobroti živjeti bilo koliko, to je uvijek slava Božja na zemlji i napuštanje ovoga svijeta jeste naša slava i Božja slava. Jer nosimo sve blago što smo ovdje sakupili zajedno sa Isusom Kristom, jer u Eucharistiji on nama stanuje, nosimo sve blago pred Bogom. I Bog samo to želi vidjeti, ne želi grijehe vidjeti. Već sam to spominjao, kad se Hitler pojavio pred Isusom, nije ga pitao koga si ubio. Samo kome si dobro napravio? Problem je bio u tome što su njemu bili povjereni milioni, ne samo Njemci, nego i druge osobe, i druge nacije. I bilo je milion takvih koji su optuživali njega da nama nisi učinio dobro. Samo je to bio problem. Ali prvo pitanje je bilo, ljubiš li me? I onda je trebao pokazati, ja gledaj, tu sam ljubio tebe. Pošto je on bio predsjednik, da tako kažemo, Führerja, onda je imao veću odgovornost. Onda je morao tu, na tom nivou pokazati svoj ljubav. Ali tamo nije mogao pokazati. E to je bio veliki problem. Drugi dio rečenice je sasvim kratak. Isus je dodao, slijedi me. Ovo je bitno. Uskrsli se pojavio tri puta i tri puta je uništio strah Petra. Samo ljubiš li me. Ovaj učenik i svi ostali sada već na temelju iskustva znaju slijediti Gospodina i na križu. Nema predbacivanja, nego samo pozitivan poziv, slijedi mene. Ne znam da li smo razumjeli, Petar ne treba neki novi put tražiti. Novi put, negdje ide u džunglu pa onda se seče sa onim mačem, ne znam, već ni metar naprijed, ne vidim šta će se dogoditi. Nego samo ga slijediti, ne treba novi put tražiti, stupiti na neki nepoznati teren, nego slijedi mene. Isus gazi put pred njim, pred nama. Znači, ravan, siguran, svijetli put vodi u nebo, ako idemo osobno i za Isusa Krista, to je za Uskrsloga. I na križu vodi put u vječnost. To nije lagano.
već imate vjerojatno iskustvo ovakve, onakve križeve. Na kraju će isto čekati nekakva bolest, ne znam, patnja. Nije lagano, ali kad čovjek u svatašnjici slijedi Isusa Krista, gdje opet ima križeva, onda čovjek stiče onu notarnju stabilnost. Da ovo me je pogodio, ono me je pogodilo, ali ja hodam zajedno sa mojim Kristom. To u ovom korizmenom vremenu, a inače izvan toga isto tako, uskrsno vrijeme isto je divno vrijeme, znači da to povećavamo sebi, moramo steći tu sigurnost, znači da bilo što me pogađa, ja idem s njim zajedno. Možda ne vidim naprijed ni makac, ali tamo predavno već Isus gazi taj put. Samo treba malim koracima ići za njime. I kao zaključak, Isus pita Petra, ljubiš li me? No ono što Isus traži, znači, ljubiš li ti mene? To je već unaprijed učinio nama. I najbitnija su djela. Malo ima biblijskih mjesta gdje Isus kaže da ljubi nas. Znači, ne govorimo o tome puno. Ima tri mjesta sam naveo. U oči blagdana Pashe, Isus znajući da mu je došao čas, kada će otići sa ovoga svijeta k Ocu, ljubeći svoje koji su na svijetu, ljubio ih je do kraja. Svi poznajemo ovo, to je Ivan 13.1. 14.23. Ako me tko ljubi, držat će moju riječ i moj će ga Otac ljubiti i k njemu će mu doći i nastaniti se u njemu. Ovo se već dogodilo u Eucharistiji. Da li smo mi toga svjesni, manje svjesni, nikako svjesni, to je drugo pitanje. To je ono kako se odnosimo prema Isusu Kristu. Ali sad je vrijeme da to produbimo, jer se već dogodilo. U Eucharistiji došli su k meni. Ono što kaže u Korinčanima sveti Pavao, ne znate li da ste hram Boži dva puta u trećem i u šestom poglavlju. Vas Otac sam ljubi, budući da ste vi mene ljubili i vjerovali da sam izišao od Boga. Svećenici znaju u ovo vrijeme puno govoriti o tome da je naša ljubav mala, da je ovako treba, onako treba. Istina je, uvijek moramo rasti. Ali u svatašnici kad izvršavate vaše dužnosti, to je siguran znak toga da ljubite Isusa Krista i zato vas Otac sam ljubi. Ne znam da li shvaćate ovakvim uzvišenim duhom hodati kroz život jako puno pomaže da budemo daleko od grijeha. Jako puno. Jer osjećamo naše dostojanstvo i povezanost sa Bogom. Znači, ne potičem vas na nekakvu oholost u tom smislu da ko sam i šta sam ja. Rekao sam, nemojmo mjeriti kao što ni Petar nije mjerio sebe sa ovim ili sa ovim, sa Jakovom ili sa Ivanom itd. Nego ti, Isuse, znaš u ovome tebe ljubim. I kad smo pred Isusom, onda nema oholosti. Tamo nema prevare. Čovjek točno zna šta sam napravio, a šta nisam napravio. Evo, znači, nekoliko primjera. No Isus ne želi nam riječi ostaviti kao svjedočanstvo, nego svoje djelo. Nitko nema veće ljubavi od ovo položiti vlastiti život za prijatelje. On je položio. A mi polažemo u svatašnjici. Znači, naši obični dani su najvrijedniji. Divna je i nedjelja, to je sakramentat, znači primamo Krista, a posle dolazi ono što ide, kaže Isus, idi pasi ovce moje. Evo to radimo. Ne savršeno, kao što sam rekao, to će biti u nebu, nego 80-90%, ali radimo to. I budimo svjesni toga kako dostojanstvo imamo. Uskrsli sa svojim činom demonstrirao je pred Petrom, voli ga, isto tako i nas, na križu i uskrsnuću. Samo na ostvarenu ljubav možemo odgovoriti sa ljubavlju. Znači, ako bi netko tražio pa napravi to,
ja sam već napravio, jedino Isus može reći u najdubljem smislu, ja sam napravio za tebe, otišao sam na križ. Još veće je od križa uskrsnuće. To sam napravio da vidiš šta tebe čeka. A sljedeći puta vidjet ćemo da to uskrsnuće, to je već počelo i u nama. Ali za danas sad bude samo to dosta, znači da je to uskrsnuće naše. Na križu je pokazao kako duboko poštiva Petra i sve nas. Vrati ubljeni život sa velikim slovima. Ne postavlja pitanje Petru sa svoje strane, već je dao odgovor. To je na pitanje Petra u tom smislu da šta je se dogodilo sa učiteljem, evo tu sam pred tobom. Evo, to se dogodilo. Tamo su rane na njegovom tijelu, no kakav odgovor daje čovjek na to? Ovo bi trebalo nekako u dijelima pokazati i ne smemo biti malodušni i pokazujemo u svakdašnjici da, Gospodine, ti znaš da te ljubim. U ovome, u ovome, u onome. Time sam svršio, ali mi je dao mali domaći zadatak. Ako se vratite kući, može se danas, možda sutra, malo pregledajte vaš život, našto koji ima više godina, svi imamo tu pomalo više godina, znači da ništa veliko ne tražiti, ali šta sam radio, evo 20 godina radio, 30 godina radio, već još iza mene još, to je predavno, još postoje godine, aha, tamo sam prijatelju nešto pomagao. Ovdje sam materijalno nešto pomagao, tamo sam dao dobar savjet, dobro nešto sam i promašio, to je gotovo, otišao. Nego pogledajte te lijepe stvari u vašem životu i vidjet ćete da Gospodin će reći, nekako osjećat ćete i doživjeti, znaš da te ljubim. I Gospodin će reći, znam ti ljubiš mene. Hvala vam. Pomoćemo se. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetome, kako bi naše na početku, tako i sada i vasta, i nije vijekom. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Hvala lijepo.